Zbrajanje racionalnih brojeva. Gradivo 6. razred osnovne škole. Kako zbrajamo ova tri razlomka? 4/3, dakle imam šestinu, trećinu, polovinu. Trebam pronaći zajednički nazivnik. 3, 6 i 2. Mogu ih sve podijeliti, odnosno ovu dvojicu mogu sa 3. Ispašće 1, 6 podijeljeno s 3 je 2 i ovdje je 2. Ponovno imam dvojicu koju mogu podijeliti s nečim, to je 2. 1, 2 i 1. Ako ovo napravim čizmicu, ispašće 3 puta 2 puta jedinice, to je 6. Dakle, zajednički nazivnik za ovo ovdje je 6. Nice. Kako dalje? 6 skraćujem s prvim sa 3, to je 2. Puta 4 su 8. Plus, ovo je u zagradi i negativno. 6 skratim sa 6 je 1 puta 1 su 1. Plus 6 skratim sa 2 je 3 puta 1 su 3. Ako gore izračunam, ispašće mi 11, dakle pozitivni 8 i 3, minus ovaj 1, to je 10 šestina. Kad malo skratim, to jest sa brojem 2, ispašće mi 5 trećina. Ovo je rješenje. Ova tri razlomka trebam najprije svesti na zajednički nazivnik. Nazivnik od 10, 5 i 2 mogu dobiti na sljedeći način. 10, 5, 2 dijelim barem dvojicu, evo mogu sa recimo brojem 5. 10 sa 5 je 2, 5 sa 5 je 1 i dvojku ne mogu pa prepišem. Zatim sa 2, tu je 1, ovdje je već bio 1 i 2 podijeljeno sa 2 je 1. Zajednički nazivnik je 10. 10 skratim sa 10 je 1, puta ovaj gore je minus 9. Plus 10 skratim sa 5 je 2, puta 2 je 4. I plus 10 skratim sa 2 je 5 i ovo je minus 1, znači minus 5. Jednako. 9 i 5 negativni brojevi daju 14. Plus 4 sve kroz 10. I jednako, dakle, minus 14 plus 4, to je minus 10. Kroz 10 trebam skratiti i ispadne mi minus 1 cijelo. I još jedan zadatak. Zajednički nazivnik za ova tri razlomka. Imam 2, 6 i 9. Mogu podijeliti barem dvojicu sa 2. Tu mi je 1, 6 podijeljeno s 2 je 3, 9 ne mogu pa ga prepišem. Mogu dijeliti sa 3. Tu je već 1, 3 podijeljeno s 3 je 1, 9 podijeljeno sa 3 su 3. Zajednički nazivnik bio bi 3 puta 3 su 9 puta 2, 18. Dakle, 18 je zajednički. 18 dijelim sa 2, to je 9 puta minus 1, to je minus 9. Dodajem zagrada. 18 skratim sa 6, to je 3 puta 5 su 15, ali u minusu. I zadnji dodajem, ponovno je zagrada pa minus. Imam 18, skratim sa 9, to je 2 puta 5 su 10, dakle negativan 10. Jednako. Svi su ovdje negativni, pa ih mogu grupirati, odnosno zbrojiti. 10, 15, 25 i 9, 34 kroz 18. Skratim sa 2 i ispašće negativan 17 kroz 9. Good job.